Luka, Ana Gabrijela, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti i u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ja, Luka, uzimam tebe, Ana Gabrijela, za svoju ženu I obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštivati u sve dane života svog.